Na svetkovinu Svete Stošije, zaštitnice Zadarske nadbiskupije i naslovnice Zadarske katedrale, svečano misno slavlje u katedrali Svete Stošije u Zadru predslavio je porečki i pulski biskup Ivan Štironja. Sveta Stošija, čije se ime spominje u prvom rimskom kanonu, pogubljena je 304. godine na Božić u Srijemskoj Mitrovici za Dioklecijanovih progona. Njena majka od malena je Stošiju odgojila u ljubavi za Isusa. Ovo je poziv vama, drage majke, svojoj djeci predati poklad apostolske vjere, odgojiti ih u ljubavi prema Bogu i crkvi, prema domu i domovini, sadržaj svoga majčinskog srca preliti u srca svoje djece. Stošina je majka smatrala vrijednim da svojoj kćeri podari ne prolazno i vječno blago, nego ono zemaljsko i prolazno. Da, drage majke, danas toga večeras posebno molimo za vas, da zajedno sa svojim dragim muževima donesete ovome svijetu život. I to je vaša nezamjenjiva uloga. I to je vaše najbolje, najljepše poslanje. I to je vaša najbolja karijera i najbolja karijera biti majkom. Zato upravo zaslužujete istinsko poštovanje i zato vam ga i odajemo i molimo Svetu Stošiju da ostanete vjerne tim idealima, da ostanete vjerne onome poslanju koje je nezamjenjivo, koje ima na poseban način majka. Držite to i ne dajte to, ostanite ustrajne u toj ljubavi. Drago mi je tu uvijek doći, tu sam i vjenčan ovaj u crkvi, u katedrali. Supruga je čak bila planirala dati ovoj najstarijoj kćeri ime Anastazija, ali je rođena na Malu Gospu, pa ipak je Marija. Sveta Stošija svjedočila svojim životom svoju vjeru, a čini mi se da danas toga dosta fali. Evo, te žrtve za druge, ponajviše žrtve u obitelji, davanja za druge. Mučenici se nisu poklonili poganskim idolima, nisu se odrekli svoje kršćanske vjere ni pod koju cijenu. Idolopoklonstvo je problem svakog vremena, pa i ovoga našega. Zato je vrlo važno prepoznati oko sebe, možda i u sebi, upravo to idolopoklonstvo koje se susreće danas na poseban način u čovjeka koji sebe časti umjesto Boga. Moći Svete Stošije nalaze se u mramornom sarkofagu u pokrajnjoj lađi Zadarske katedrale od 9. stoljeća. Na dar ih je dobio zadarski biskup Donat od bizantskog cara zbog posredovanja mira između istoka i zapada. Svake godine, uglavnom već 20-tak sigurno godina, organiziramo iz katedralne župe Svetog Jakova i Šibenika hodočašće Svetoj Stošiji, zaštitnici Zadarske nadbiskupije, na neki način i zato da uzvratimo ona velika i brojna hodočašća Zadrana Svetom Nikoli Taveliću u naš grad Šibenik. Evo, neki čak hodočasnici idu hodočašće Svetom Šimi također, a evo, draga nam je ova tradicija da ostanemo povezani sa susjednom nadbiskupijom i da evo kao vjernici jedni druge podržimo u tom zajedništvu slavljenja oko oltara gdje se nalazimo kao Božja obitelj. Biskup Štironja je poručio: mučenici su sačuvali vječnu istinu da je Isus jedini spasitelj i otkupitelj ljudi i suobličili su se s Isusom u njegovoj muci, smrti i uskrsnuću. Proslavi svetkovine prethodila je devetnica u kojoj su hodočastili vjernici iz 11 dekanata Zadarske nadbiskupije.